mi uvijek tražimo veći budžet. Nažalost, nemamo još mogućnosti da imamo tim od 20 ljudi, 30 koji bi se bavili organizacijom ove manifestacije, nego jako mali broj ljudi uz podršku ljudi dobre volje iznosi ovaj turnir. I Otok kao Otok imao svojih logističkih poteškoća i svaku godinu smo se zaista trali, što se kaže u našem dalmatinskom žargonu, i gledali smo što i kako dalje, da li iz godine u godinu nastavljati, i dogodila se jedna situacija koja otvorila prostor za takve razgovore, a to je bilo da je došlo do u biti i prodaje hotelske kuće koja je bila veliki partner unutar općine Bol, nekih promjena koje su otvorile jedan prostor za razgovore sa potencijalno novim destinacijama. Tako da zasigurno smo mislili da je jedna promjena u tom trenutku bi bila dobra i za tim, da se osvježi, da se da jedan dodatni entuzijazam, a htjeli smo da taj turnir ostane u Dalmaciji jer ipak je VTA dalmatinski brend i saživio je sa Bolom, kao što ja vjerujem da će saživiti i sa Makarskom, a Makarska je imala već jednu tenisku priču koja je igrom slučaja nakon prvog prekida VTA turnira u Bolu je došao ITF turnir u Makarskoj, isti organizatori su nastavili. Tako da se nekako povijest u ovom slučaju ponavlja, samo po prvi puta sada Makarska ima VTA turnir, a infrastruktura je uvijek bila jedna od glavnih, ajmo reći, aduta. I zaista taj teniski centar u Makarskoj je prvi red uz more, kao što je to bilo u Bolu. Znači, htjeli smo da napravimo neki iskorak, neko osvježenje, ali da to ne bude, ajmo reći, lošije nego što smo to imali u Bolu. U Makarskoj smo to prepoznali i nama je svima, svi smo da budem iskren malo uzbuđeni, neću reći u stresu panice, ali je prva godina i evo radujemo se da vidimo kako će sve to skupa izgledati u Makarskoj, a po programu kojeg imamo vjerujem da stvarno uspjeh da neće izostati, ali da odluka bila laka nije.